Dobar vam dan, dragi gledatelji u emisiji Život i zemlja. Danas govorimo o srednjoj školi Matije Antuna Reljkovića kao primjeru dobre prakse. Zatim govorimo o povratku legendarnog Majburgera na tržište te donaciji meda Zlatnom cekinu. Iako od kada je postao pomoćnik ministrice Vlado Prskalo nije na čelu srednje škole Matije Antuna Reljkovića, daljnja ulaganja u napredak škole nisu izostala. Pišu se projekti i povlače sredstva iz europskih fondova, zbog čega je sve više razloga zbog koji bi ova škola trebala biti model prema kojem će se reformirati i druge školske ustanove u Hrvatskoj. U srednjoj školi Matije Antuna Reljkovića uvijek se nešto radi. Učenici ovdje nisu samo učenici, već pravi stručnjaci za poslove koje obavljaju. Prvo peremo voće kao što ste vidjeli, zatim to stavljamo u mlin. Nakon što voće smeljamo, stavljamo ga u hidrauličku prešu. Nakon prešanja dodajemo vitamin C u prahu za korekciju boje da bi postigli željenu boju. Nakon toga stavljamo u pasterizator sok gdje se on zagrijava na temperaturi od 78 do 80 stupnjeva. Nakon toga ga punimo u ambalažu i postepeno ga hladimo. Postupak je to dobivanja prirodnog soka koji Dorotea proizvodi na praktičnoj nastavi. Opremu za njegovu proizvodnju škola je financirala kroz europske fondove. U okviru školske prakse proizvodi se svašta i to zahvaljujući europskim fondovima na najsuvremenije načine. Mi smo se davno opredijelili za razvojnu školu. Htjeli smo imati školu u kojoj će učenici biti bolji učenici, nastavnici bolji nastavnici, gdje će kompetencije biti zaista razvijene. I tada smo se okrenuli europskim projektima. Povukli smo znatna sredstva, a u tome smo imali i dosta pomoći. Tim projektima mi smo opremili školu. Napravili smo mnoge praktikume gdje naši učenici spajaju teorijsku i praktičnu nastavu. I na taj način proizvode, prerađuju i prodaju. Okrenuli smo se i našoj lokalnoj zajednici, tako da sudjelujemo na mnogim sajmovima. Najpoznatiji je taj stočarski sajam gdje naši učenici zajedno s nastavnicima sudjeluju u prezentaciji svojih proizvoda. Organiziramo taj sajam zajedno sa županijom i svi zajedno u tome dosta radimo. Nije samo stočarski sajam taj, sudjelujemo i na Katarinskom sajmu, a vidite da sada imamo i mali božićni sajam naših proizvoda koji su ostali. Evo, što možda nekih konkretnih primjera što sve proizvodite u školi? Pa imamo puno praktikuma, znači imamo praktikum za hidroponski uzgoj povrća, zatim imamo cvjećarski praktikum, imamo praktikum za ekološku proizvodnju hrane, šumarski praktikum, površine, ratarske površine na kojima se proizvode ratarske kulture. Naši učenici svoje proizvode plasiraju preko svoje zadruge, učenička zadruga Kanica. Novac se ulaže ponovo u novu proizvodnju, znači od proizvodi naših učenika plasiraju se preko učeničke zadruge i onda se taj novac ponovo uključuje u novu proizvodnju. Kako ste uspjeli organizirati takvu nastavu? Mislim, to nije jednostavno. Pa mi smo dosta velika škola, imamo 5 sektora i dosta zanimanja. Nije jednostavno u tako velikoj školi organizirati nastavni proces i teorijske i praktične nastave, ali uspijevamo. Učenici svoje proizvode plasiraju preko učeničke zadruge Tkanica, a novac koji ovim putem zarade ponovno se ulaže u proizvodnju, navodi ravnateljica. Stječu praktična znanja i vještine, a škola ih kroz praksu priprema za raznovrsne poslove.
Što radite ovdje danas na praktičnoj nastavi? Pa dakle, danas smo u plasteniku. Osim što ga čistimo, pripremamo dvoljetnice za sadnju u proljeće. Konkretno se radi o mačuhicama, znači mini mačuhice i krupnocvjetne mačuhice. Bilo je puno više dvoljetnica, no većinu smo posadili, tako da ovo je sad ostatak. Voli ste praktičnu nastavu, jesi možda zato izabrala u školu? Naravno, imam praktičnu nastavu u cvjećarnici i u školi, ali puno se više radujem ovim školskim praksama, zato jer se doista puno toga nauči. Misliš li da će ti to što naučiš ovdje pomoći u budućnosti? Definitivno da. Ja sam znala već inače nešto što se tiče same floristike, ali moram reći da stvarno ima dosta korisnih savjeta što se tiče sobnih biljaka, što se tiče samog uređivanja vrta. Stvarno ima dosta segmenta gdje se može dosta toga naučiti. Na praktičnoj nastavi koliko smo je do sad imali, evo posadili smo ovdje salatu, uređivali smo školski vrt i upoznavali smo se sa raznim kulturnim biljem, sa nekim ljekovitim biljem i tako. Jel voliš praktičnu nastavu? Ti teško radi? Raditi nikad nije teško, budući da se i moji doma bave poljoprivredom i doma isto puno se upoznavam sa tim smjerom, tako da nije nikakav problem niti raditi ni doma ni ovdje. Znači, koristit će ti u budućnosti? Koristit će svakako. Pa zadnji put kad smo imali praktičnu nastavu, posadili smo ovu salatu u ovim sadnicama hidroponovo. Eto, sad je prihranjujemo, zaljevamo ako treba, to još manje. Voliš li praktičnu nastavu? Ti drago što u školi ima toliko puno praktične nastave? Pa volim, zato što će mi to 100% jednog dana koristiti i želim se nastaviti poljoprivredom saditi. Vrijednost prakticiranja znanja prepoznali su i nastavnici. Profesorica Eraković s učenicima radi u laboratoriju. Mi imamo vrlo različito opremljene praktikume i učenici se kroz svoje obrazovanje i kroz praktičnu nastavu izmjenjuju u tim različitim praktikumima. Vi ste sad trenutno u praktikumu za proizvodnju bilja. Na jedan način prikojamo te biljke, oslobađamo od virusa i trudimo se zapravo da zajedno sa učenicima stvorimo jedan fond starih sorti koje, evo, kao što vidite u ovom prostoru, možemo čuvati u nekoliko staklenki na malom prostoru, a na taj način se zapravo povezujemo sa svojim okolišem i činimo nešto što će možda danas sutra biti važno kada ovi resursi prorade i kad budemo imali možda više novaca i uvjeta da se sve to obnovi i posadi. U svakom slučaju učenici dobiju znanja koja će im stvarno koristiti u budućnosti, koja ne mogu bilo gdje dobiti. Da, dobiju znanja ovako specifična, ali isto tako ovaj dio posla im je dosta kreativan, pošto ima dosta tog eksperimentiranja. Sve je isto, ali uvijek nešto, neki detalj je novi. Dakle, za biljke određuju hranjiva koja su karakteristična za određene vrste i svaki novi posao, svaka nova biljka je zapravo jedan novi projekt i novo istraživanje. Za učenje su iznimno važni praktikumi kojih ovoj školi ne nedostaje. Djeca su praktičnu nastavu odlično prihvatila. Volim zato što stečem neka znanja koja će mi vjerojatno pomoći u daljem životu. Sam primjer je taj laboratorij gdje stvarno iskustvo je veliko. Radimo aplikaciju lijekova, čistimo konje, uređujemo ih, uređujemo ovce, režemo pavke i učimo praktično se. Danas se traži i praktika i znanje i ovdje imamo oboje. Stoga interes za školu ne čudi. Učenici su vrlo motivirani, žele znati, žele naučiti, vole dolaziti u školu i s osmijehom dolaze u školu. To nam je bila i jedna od glavnih motivacija prilikom provedbe svih ovih projekata. Željeli smo poboljšati uvjete rada u nastavi, opremili smo školu, praktikume, poligone, laboratorije, kompletno školsko gospodarstvo za potrebe suvremene nastave, nastave koja je usmjerena prema učeniku. Danas naši učenici sva svoja teorijska znanja o inovativnim tehnologijama prenose u direktnu proizvodnju. Oni danas rade na opremi kakvu nemaju ni mnoge više institucije ni ustanove. Vide da se od poljoprivrede može živjeti, vide svoju budućnost u ostanku u svojoj Slavoniji. Rezultati na upisima su odlični, velika je, traženi smo dosta, puno učenika se kandidira za pojedina zanimanja. Praktična nastava, moderne tehnologije, oprema kakvu nemaju niti fakulteti, povlačenje sredstava iz europskih fondova. Razloga zbog kojih bi ova škola trebala biti model drugima ima na pretek. Možda reformom školstva postane samo jedan od primjera, a ne izuzetak.
Lijepe i ukusne vijesti stižu iz Bjelovara, rodnog grada jedinstvenog Majburgera. Starije generacije sjećaju se tog ukusnog burgera kojega je nekoć proizvodila mesna industrija 5. maj. Majburger se vraća na velika vrata i već je osvojio brojne mlade koji uživaju u brzoj hrani. Priču donosi Ivica Vlašić. Sjećate li se Majburgera, sočne i ukusne pljeskavice koja je koncem prošlog stoljeća pokorila bivšu državu? Prisjetit će ga se tek starije generacije, posebno na spomen da ga je proizvodila čuvena mesna industrija 5. maj iz Bjelovara. U bivšoj državi gotovo da se nije mogla naći osoba koja barem jednom nije probala po mnogima jednu od najboljih pljeskavica ikad proizvedenih na ovim prostorima. Za mlađe generacije koje nisu imali priliku okusiti tu sočnu pljeskavicu, Majburger je bio svojevrsna preteča hamburgeru, sličan po obliku, ali se po okusu uvelike razlikovao i mnogi tvrde da je bio daleko bolji. Evo, Majburger se vraća na velika vrata i to iz rodnog Bjelovara. I već je osvojio brojne mlade koji uživaju u brzoj hrani. Prvi put sada, odličan je. Fantastičan, odlično, baš ono, meso, pecivo, friško, sve odlično. Također, potpisujem sve što je ona rekla. Prefino. Prvi put i najfinije. Pa sad smo i došli tu da probamo. Sad se borimo s ovim. Ono što rijetko koji grad u Hrvatskoj ima, a grad Bjelovar ima, to je jedan poseban hamburger. Jedinstven koji se proizvodi samo ovdje i nigdje drugdje u Hrvatskoj. O čemu je dakle riječ? Tako je, ovdje se zapravo radi o Majburgeru. Majburger je preteča. Znači, prije hamburgera je postojao Majburger. Nakon Majburgera je dakle sve ono što danas imamo nastalo. Majburger je proizvod koji se nekada proizvodio nekoliko tona dnevno i poteka je upravo iz bjelovarske tvrtke koje danas više nema. U toj tvrtki radilo je svaki drugi Bjelovarčan, usudio bih se reći, i svi su odrasli u ovome gradu, ali puno šire, dakle u cijeloj regiji svi su odrasli na tom proizvodu, legendarnome Majburgeru. Majburger propašću te tvrtke nije se proizvodio 20 godina i kada smo došli dakle u gradsku upravu, gradonačelnik Hrebak i ja, odlučili smo vratiti ovaj brend, odlučili smo Bjelovarčanima ponuditi ponovno bjelovarski Majburger u suradnji sa našim najpoznatijim hrvatskim kuharom Brankom Ognjenovićem, koji je zapravo originalno i osmislio recepturu zajedno sa vrijednim zaposlenicima bivše tvrtke 5. maja. Vratili smo, uspjeli smo u tome u našoj nakani i danas svi restorani u gradu Bjelovaru, ali i šire u svojoj ponudi imaju legendarni proizvod Majburger. Želio bih reći dakle, da je to 100% juneće meso, to je onaj nekadašnji baby beef zapravo koji i danas je, je glavni sastojak Majburgera, dakle 100% juneće meso sa bjelovarskog kraja. Ono što posebno također veseli to je da su se i poduzetnici grada Bjelovara odlučili zajedno sa nama u gradu promovirati ovaj proizvod. Dakle, nedavno je bilo otvorenje velikog primjenog salona, Prima je naša najveći hrvatski proizvođač namještaja i otvorili su novi salon u Sesvetama i tom prigodom su također promovirali i dijelili građanima grada Sesveta, Zagreba i šire Majburger. Osta, nemaš nije drugi kupiti osim u Bjelovaru, negdje u Hrvatskoj može još nije drugim mjestima? Za sada nema drugdje osim u našem gradu, međutim razmišlja se ozbiljno o tome i od sljedeće godine ćemo sigurno poraditi na tome. Na našim prostorima Majburger je bio jedini takav proizvod na tržištu, njegovo ime do današnjih dana održalo se kao sinonim za svaku smrznutu pljeskavicu. Ova je dolazila u paketićima od 3 komada i pakirana u bijelim kartonskim kutijama. Majburger se spravlja od vrlo kvalitetnog mesa junetine. Trebalo ga je peći na umjerenoj temperaturi oko 8 minuta uz povremeno okretanje da porumeni s obje strane. Bio je dosta jeftin i nabavljalo ga se uglavnom putem sindikata. Njegova precizna receptura do današnjih dana ostala je strogo čuvana tajna. Dio te tajne ipak nam je otkrio majstor kuhar Roko Tulić, vlasnik bjelovarske konobe Roko, certificirane za proizvodnju i prodaju Majburgera. Cijela priča oko nastanka Majburgera bila je interesantna jer se radilo isključivo o junećem mesu, a 5. maj je u to vrijeme radio uslužno klanje za Arape i to tako da su oni uzimali samo milanski rez, a Bjelovaru je ostajala prednja četvrtina koja je u to vrijeme koštala u prosjeku 50 dinara. Danas se Majburger u konobi Roko može kušati svakodnevno po cijeni od 30 kuna. Znači, Majburger je poznat kao takav. Znači, njega ne sačinjava samo pljeskavica, nego kompletan proizvod od peciva. Znači, to je slatkasto pecivo nalik francuskom briošu. Tu je juneća pljeskavica sa soli paprom unutra, povrće i aurora umak sa sherry brandijem. Znači, to sačinjava Majburger kao Majburger. On je nekada imao slavu na stolovima svih obitelji jer se je mogao kupovati sindikalno u tadašnje vrijeme i u svako varivo je on bio zapravo komad mesa, idealan je bio zato što se jako brzo priprema termički obradu. Zašto? Zato što može ostati unutra mini mrvicu i roze jer je čista junetina kao da pečete biftek. Tu razlike nema.
Majburger je dobro zaživio. Ljudi ga se sjećaju kao takoga što je jako bitno, jako je slavan bio u svim područjima. Čak i nakon proizvodnje u mesnoj industriji 5. maj u Bjelovaru, on je još uvijek vidljiv, na primjer u studentskim centrima piše Majburger, jel, kao takav, mada je ta pljeskavica prodavana iz drugih radnji i tako dalje, ali ostaje taj Majburger. Zato nam je drago njega imati i biti restoran koji je certificiran, koji prodaje Majburger, pa tako isto danas za IT konferenciju grada Bjelovara smo proizvali pozamašan broj, moramo ih dostaviti u rekordnom roku, tako da ćemo na širem dijelu publike po ne znam koji već put imati prilike vidjeti zapravo reakcije ljudi. Ono što je bitno reći, dakle, vaš restoran Roko već postoji duži niz godina i između ostalog nudite u vašoj ponudi i pojmajte. Tako je. Mi od različitih ostalih, što ribljih, što mesnih specijaliteta, stvarno imamo kartu drugačijih spektra i ističemo se po svojoj ponudi od ostalih restorana. Neobični smo sve u suvremenim trendovima, gastronomskim, što gastronomskim, to i nutricionističkima. Znači, pratimo sva 4 sezonska doba. Znači, tematska prodaja, namirnica i tako dalje, ali uvijek volimo i ovako nešto imati na stolu, pogotovo za mlađu publiku. Očini se da će ga mlađe generacije sigurno prihvatiti. Ako ništa, u izobilju brze i poslovično nezdrave hrane, Majburger ponovno dolazi kao kvalitetan, zdrav i domaći proizvod. A prema najavama iz grada Bjelovara, iduće godine i na tržištu diljem Hrvatske. Kao i proteklih godina, članovi udruge pčelara Zrinski posjetili su kliniku i dječji vrtić Zlatni Cekin i povodom nadolazećih blagdana djeci darivali medom. Što su djeca darovala njima, pogledajmo u nastavku. Zlatni Cekin od članova udruge pčelara Zrinski svake godine dobije poseban dar. Kao zahvalu, pčelarima djeca daruju pjesmu. Ova suradnja traje već 12 godina. Čim se približe božićni blagdani, pčelari dolaze sa slatkim poklonima. Jako smo im zahvalni za ovu podršku, ne samo to materijalna korist, nego i jedno priznanje i ovim našim djelatnicima koji se trude stvarno s ovom djecom. Ponosan sam na ovaj rad, imamo dobre i rezultate. Evo i božićno je vrijeme darivanja, tako da je se to sve sastalo lijepo. Cilj donacije, osim materijalne pomoći centru, poticanje je zdrave prehrane kod najmlađih. Upravo med, jedna od najzdravijih i najprirodnijih namirnica, nedovoljno je zastupljena u prehrani, navode iz udruge. Mi kao pčelari razumijemo, da kažemo, trgovački trend da se sve i svašta proda, međutim, evo, apeliramo na majke, na očeve, na obitelji, da jednostavno pokušaju, dakle, i što je moguće na stol staviti kvalitetnije, zdravije, nešpricano, netretirano, i to je ono cilj, da ta populacija bude zdrava. Donacija je razveselila 115 mališana koliko ih pohađa vrtić u Cekinu. O medu već znaju svašta. Od čega nastaje? Od cvjetova žutih. Uđeju u cvjeti, onda samo jezikom uhvataju. Ali i kako se može konzumirati? Volim čaju i na kruhu. A ja volim u čaju samo. Na ovaj način pčelari su se zahvalili i djelatnicima Cekina na njihovom radu. Trude se ljudi da proizvedu što zdraviju hranu. Mislim, naše pčele to proizvode, a mi upravljamo s tim. Mi smo zahvalili Bogu dragome i zahvalan sam ja u svoje ime, osoblje ovdje u vrtiću, što su ovoliko pobrinuli se za djecu i odgojili i stvarno odgajaju po Božjoj zapovjedi. Zlatni Cekin ove je godine proslavio 25. rođendan. Potrebe za ovakvom ustanovom sve su veće, ali su velike i potrebe ustanove. Svaka pomoć, poručuje fraj Jerković, dobro dođe. Jer mi nismo na proračunu ni grada, ni županije, ni ministarstva. Ovo je privatna ustanova. Na ovome se ništa ne može zaraditi. Ovo samo traži još veća i veća ulaganja i zato svaka pomoć je dobrodošla i svako ko ovo će nam pružiti ruku, puno mu zahvaljuje. A zahvalit će im se i djeca na njima svojstven način. Sretan Božić svima, sretan Božić.
Iz udruge pčelara najavljuju i daljnju suradnju. Ističu i da će rad u Cekina nastojati doprinositi više i češće. I tako smo stigli do samog kraja današnje emisije. Hvala vam na pozornosti i vidimo se iduće nedjelje. Do tada, doviđenja.